Jutro zgrada suda pusta. U tijeku je štrajk pravosudnih službenika i namještenika. Glavni problem – niske plaće. Štrajk je pokrenuo sindikat državnih i lokalnih službenika i namještenika u svim tijelima sudbene vlasti i državnom odvjetništvu. Mogu potvrditi da svi službenici i namještenici sudjeluju u štrajku. Uglavnom sve rasprave su se odgodile, radi se samo na hitnim predmetima i koliko mi se čini samo jedna rasprava onaj koja je bila hitna, hitnije naravi nije odgođena. Eto, sud ne funkcionira. Sud jednostavno ne funkcionira jer bez službenika i namještenika sudovi ne mogu, Republici Hrvatskoj ne mogu funkcionirati. Mislim da se to s ovim štrajkom konačno pokazalo. A nakon što je u petak inicijalno odbijen pokušaj vlade da štrajk proglasi nezakonitim, Županijski sud u Zagrebu danas je tu odluku potvrdio. U međuvremenu su se sindikati sastali s premijerom i ministrima. Na sastanku je odlučeno kako se ide u povećanje plaća državnih i javnih službenika od 60 do 100 eura, no taj dogovor ne bi trebao imati utjecaja na štrajk jer pravosudni službenici i namještenici zapravo traže povećanje koeficijenta, a to ovim dogovorom nije postignuto. Zadnjih par dana sam dosta puta ponavljao da je sud imao velikih problema sa zapošljavanjem službenika i namještenika. Uglavnom su razlozi slabo popunjavanja bile plaće i nadam se da će se to konačno ispraviti. Mislim, nebulozno je da službenici koji ovdje imaju jako veliki, jako odgovoran posao su znatno manje plaćeni od službenika u nekim jedinicama lokalnih uprava, samouprava. Nama stvarno dosta službenika i bježi na takve druge poslove. A dok je štrajk u tijeku, teret snose stranke čiji su postupci u tijeku. Bošković kaže kako se trude sve pravovremeno obavijestiti, a dao je i preporuku za sve čije su rasprave i ročišta zakazani za dane pred nama. Obavljaju se samo hitni predmeti, obavljaju se, na primjer, u kaznenim predmetima samo pritvorski, u obiteljskim predmetima predmeti koji se tiču prava djece. Zemljišno-knjižni odjel rješava samo hipoteke i plombi i zabilježavanje plombi i u parničnim predmetima samo privremene mjere. Samo ono, održavaju se samo ročišta koja ne trpe nikakvu odgodu. Mi ćemo sigurno telefonima, to je najbrži način komunikacije, obavještavati odvjetnike i putem e-komunikacije ćemo obavještavati odvjetnike, a u slučaju da imaju nekog koji ih zastupa, naravno da se po svojim odvjetnicima posavjetuju, a ukoliko sami sebe zastupaju da pristupe sudu kako ne bi imali nekih štetnih posljedica. Inače, plaće zaposlenika sudova i državnog odvjetništva koji su sad u štrajku kreću se između 500 i 700 eura, a i sindikata državnih i lokalnih službenika i namještenika u internom su dopisu istaknuli kako ih se tretira kao građane drugog reda, ali da je to očito običaj vladajućih, pogotovo kad je riječ o službenicima čije su plaće niske. Iz vlade se opravdavaju reprezentativnosti, tvrde da ovaj sindikat nije dovoljno velik po pitanju broja članova kako bi bio relevantan za pregovore o osnovici za plaću, pa čak i za štrajk. No sud je donio svoju odluku, sad je još samo pitanje hoće li vlada pokazati volju za rješavanjem ovog dugogodišnjeg problema.